Lijep pozdrav. U ovom videu odredit ćemo glavnu mjeru kuta čija je mjera 7770 stupnjeva. Riješit ću zadatak tako reći na dva načina, zapravo to je jedan te isti način, ali prvo je bez formule, a drugi način ću pokazati kako s formulom. Gledajte, idemo intuitivno razmišljati. Znači, mene treba mjera kuta, znači glavna mjera kuta alfa crta na upitnik, od 0 do 360 stupnjeva. Čim smo izvan ovog raspona, znači nismo u glavnoj mjeri kuta, moramo je pronaći. Radi se o tome da je ovaj kut mnogo veći i da smo napravili nekoliko punih krugova. Koliko punih krugova? Pa jednostavno, namo podijeli broj 7770 sa 360. I kad mi ta dva broja podijelimo, dobit ćemo 21,5 i tako dalje. Što to znači? Da u 7770 stane 21 puni krug i još nešto. Mi moramo oduzeti te pune krugove od ovoga. Znači, pomnožit ću 360 stupnjeva puta točno 21, jer je bio 21 puni krug. Koliko je to? Imam negdje izračunato. 7560 stupnjeva. Dakle, 21 puni krug je toliko stupnjeva i sad kad od 7770 oduzmem te pune krugove, dobit ću 210 stupnjeva, to je glavna mjera ovog kuta. Drugi način je koristeći formulu koja se zapravo svodi na isto. Gledajte, formula ovako kaže. Glavna mjera kuta je kad od kuta oduzmemo, znači, pune krugove koje predstavljaju 360 stupnjeva, kako ih dobiti? Podijelimo mjeru tog kuta sa 360. Dakle, radi se o istoj stvari, samo sam ja ovdje intuitivno to riješio. Dakle, 7770 minus 7770 kroz 360, ali pazite, ovo ovdje će biti najveće cijelo tog broja puta 360. Kad ovo podijelimo, dobijemo 21 cijela nešto, dakle, ostavimo najveći cijelobrojni dio 21, kad to izračunamo dobijemo mjeru od 210 stupnjeva. Sad probajte samostalno sljedeći zadatak iz zbirke Dakića-Lezović, kut alfa jednako je minus 1987 stupnjeva, koliko je ovo, 12 minuta i 56 sekundi, kolika je glavna mjera ovog kuta. Ja ću ga riješiti u sljedećem videu. Hvala što ste gledali ovaj video.